Top 5 Hajdukovih legendi svih vremena. Pogledaj tko je na vrhu. 5. mjesto, Ivica Šurjak. Vođa velike generacije 70-ih, poznat po svojoj brzini i sposobnosti da riješi utakmicu sam. Bio je ključan u europskim nastupima Hajduka i nacionalnoj reprezentaciji. 4. mjesto, Aljoša Asanović. Tehnički virtuoz i kreator igre u 80-ima. Njegove precizne asistencije i dribling oduševljavali su navijače, a i danas je inspiracija mladim igračima. 3. mjesto, Igor Štimac. Stup obrane i kapetan, vođa momčadi u najuspješnijim periodima 90-ih. Njegova sigurnost i borbenost učinili su ga legendom Hajduka. 2. mjesto, Frane Matošić. Najveći strijelac u povijesti Hajduka i simbol kluba od 30-ih do 50-ih. Njegov nos za gol i lojalnost klubu učinili su ga neizbrisivim u povijesti splitskog nogometa. 1. mjesto, Bernard Vukas. Kralj Hajduka i ikona jugoslavenskog nogometa. Njegova brzina, dribling i precizni centar šutevi oduševljavali su navijače i učinili Hajduk poznatim u cijeloj Europi. Ako ti se sviđa ova lista, ostavi like i zapratite za još Hajdukovih priča i legendarnih trenutaka.